Poštovani gledatelji, dobar dan u emisiji na dnevnoj bazi. Naš današnji gost je pred avanturom života. Pred njim je pješačenje od 1100 km jugozapadnom obalom Engleske. Dobro ste čuli, s nama je Mark Thomas, Englez u Dubrovniku. Dobrodošli. Hvala, hvala, puno hvala. hvala. Doista izazov života. Sad si mi prepalas, ovim intro. Adventura <laughs> života, ovo ono <laughs> Ali ovo već ti spreman. Došli sprema, si tu sa sprema, sprema. Uh, ovim ruksakom. Uh, imaš da. teniske u kojima ćeš ići. U njima spavaš. Da, posebni, posebni, baš posebni. <laughs> Mark, kako si uopće došao na ovakvu ideju? E, možda prije, šta ja znam, dvije godine, osamnesti mjeseci smo mislili ovaj to raditi, ali... Pa stvari su bili, ja mora reći, jako bitni ovaj poda. Um, moj tato je uvijek volio taj dio Velike Britanije. On je čak selio tamo kad je ušao u penziju. Tako on stvarno, stvarno to volio taj dio. On je uvijek, on je uvijek mislio da će šetati ovaj put. Ali nažalost prije dvije godine on je umro. Tako da nije uspio napraviti taj put. I onda sam ja mislio ja bi to volio raditi kao u njegove ime. Ja kažem, ja nisam baš super vjernik, ali imam nekakav feeling da će on vidjeti cijeli taj put kroz moje oči. I to je mi je jako, jako, jako bitno. I onda kako on umro od uh, Alzheimer ili uh, onda smo mislili kako ćemo... Ja ist, uvijek volim nekakav spoj između Hrvatske i Velike Britanije i tako dalje, Dubrovnik i London. I ovaj, došli smo, smo na ideje da ćemo skupiti uh, lovu za, tamo u Velike Britaniji za dimenziju, a kod nas uh, za kućke, za zvotinje. Tako da smo spojili taj humanitarno dio, je li? Ovo će biti dovoljno za uvod. Na ćemo se odmoriti, onda ćete, dragi gledatelji, saznati što se nalazi u ruksaku koji Mark nosi sa sobom i naravno na put ne ide sam. Lijep pozdrav poštovani gledatelji, još jednom u emisiji na dnevnoj bazi. S nama je danas Mark Tomas. Pričamo o putovanju koji je stavio pred sebe. Kao što sam rekla pred ovaj kratki predah, ne ideš sam, nećeš pisaći ne, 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 sam, ne, ne, ne. ne, ne. ne, ne, ne. Mislim, cijeli taj projekt se zove Travel with Toto, Toto je moj, je naš kućak. Uh, što sam ti rekao malo prije, interesantno, i on je miks Hrvatski ovčar i Zlatni retriva. Tako da ja ne mogu nigdje saznati, ali moguće da će on biti prvi Hrvatski ovčar koji ko je šetio sve taj, taj, taj rute, jeli. A naravno, Edi Bobo, uh, moja žena, ona neće biti problem, neće biti Toto problem jer ono su dosta fit samo sam ja, kako sam godinam ispred laptop, ispred kompjuter, znaš ti sam, e, morao sam malo nabiti trening. Ali čujem, trenirao si. Jesam, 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 jesam. Ja sam počeo lagano, počeo sam onaj, šta ja znam. Slušaj, ako ja, mogu ja trenirati, onda mogu, <laughs> može bilo ko. Ja sam počeo lagano, ono, sak, ujutro jedan kilometar. Našao sam traka što je točno jedna kilometar. Ja bi ujutro jedan kilometar i pa podni jedna. I onda sam to drugi tjedan, dva, dva, treći, tri, tri, do, nisam došao na pet ujutro, pet popodne. I to sam napravio šest mjeseci. Nasli svaki dan šest mjeseci sam šetio deset kilometara. I naravno došao onda šesti mjesec, em što je, što sam imao puno više posla, jedan što je vruća. Ne možeš ti šetati kada je 30 stupnjeva. Mislim, nakon tri kilometra sam bio mrtav. Onda sam odustao, malo odmori tijelo. Malo ću ujutro, rano oko šest sati šetati, no tri, četiri kilometara. A, a malo ću isto malo probati u, u, na srđ, recimo, samo da ima malo kondicije. Kad krećeš? E, Krećete. <laughs> krećemo. E, Prvo moramo doći tamo. Znači, moramo voziti od Dubrovnik do Devon, to je, to je taj županije. E, krećemo sad u neđele, nama će nam treba 3-4 dana da do, do, dođemo do tamo. I onda 9. i 9. Toga je početka. Zašto baš 9.9.? Jer je lako za zapamtiti. <laughs> kad smo krenuli, nemam pojma. <laughs> Ajmo stavi 9.9. onda malo ćemo zapamtiti. Što vas očekuje, zapravo kako vrijeme vas očekuje, kakvi će biti vremenski uvjeti u to doba? Da, mi smo, uh, mi smo odlučili uh, 9. i 10. mjesec par razloga, pa da, u sredce sezona, uh, tam, mislim, tamo je bio 35 stupnjeva, baš je bio vruća. Ne možemo mi šetati kad je pre-pre Isto moramo misliti na Toto, na, na to on ne može hodati kad je baš pre, pre vruća. I onda smo došli, do, bili smo na nekakav forum ovdje, on lijevo desno, i svi su rekli da 9. i 10. 9 i 10 mjesec je najbolje. tim da 10. mjesec može biti malo skakljivo, radi kiša, radi sve ostalo, ali spremni smo. Sa sobom ćete nositi ruksake. Koja je da. njihova težina? Pretpostavljam da ste pomno zapravo razmišljali o svakom dijeliću da. tog sadržaja. Težina da. je glavni uvjet. Uh, da, težina će biti... Težina sad je, mm, recimo, 11 skila, ali nema vode. Vode Voda će... On će doći možda na, na 13 kila. Um, kad živiš iz ruksak dva mjeseca, onda moraš apsolutno misli, misli na sve. Sve što će staviti u ruksak. A najbitnije stvar je težina. Recimo, mi smo kupili, šta ja znam, nekakav sprava, pa odmah odkini onaj, onaj dio logo što možda ima u sebi možda jedan gram, ali jedan gram manje. Ko to skiniš sve, onda ti imaš možda deset grama. I svaki gram je izazetno bitno jer ipak ćeš ti nositi ruksak svaki dan po 20 km. Sva sreća u danesni dobi možeš kupiti sve prvo online, a drugo možeš kupiti takozvani ultra light. Znači, težina tih stvari, mislim, ovaj vreće za spavanje je manje od 300 grama. Tako da je sve to išlo na minimalci. Ali ipak mora nositi svaki dan po. Vodi je, vod je, teško, vodi je problem. Možeš nositi vodu sa sobom i za, za meni za bobu i isu za kućak. I svaki, svaki litr ima kilo, naravno. Je. Ali sustav je samo koliko sam čula. Čak imate i neke solarne panele. Da, jer ću, bit, eh, reći, ću biti pravi digitalni nomad. Ja ću nosi sa sobom uh, laptop, kupio sam posebni laptop što je manji od kila, um, naravno aparat, video i zaslikavanje su isto mal, jako malo, jako lagano, a onda mis moraš misliti kako ćeš to puniti, ako ti spavaš, ajmo reći, ti spavaš gore na kako ćeš puniti, išta, možeš imati mobitel, Ja ću isto imat engleski broj, da imam Wi-Fi non stop, pa uh, sam kupio solarni panel, što mi u biti ide preko, preko sjeli ruksak, Uh, i to sam spojio na takozvani power bank. Tako da kad šetam, uh, solarni panel će puniti uh, power bank i navečer će power bank puniti sve još Pravi sam <laughs> digitalni nomad sa veliki d. U onom izvornom da, smislu d, d, d. Te, te riječi. Ali što se da. tiče hrane, što nosite? Predpostavljam da nećete uvijek biti blizu neke civilizacije. Da, mi, mi smo nosili u biti onih uh, suha hrana koje je NASA izmislio za astronauti, to smo dosta kupili, to u biti u jedan saket uh, uliš toplo voda, zatvoriš taj saket i za 10 minuta imaš mi smo čak provali, nije loše. Nije loše. čili con karni, spageti bolognese, kari, nešto. Čak ima nešto slatko i sve ostalo. To je u biti kad mi spavamo baš u divlina. Kad nema, nema, apsolutno nema ništa. Ali skoro svaki dan ćemo šetati kroz nekakav malo mjesto, pa ćemo sjest tamo. Je glupo nosi hranu. Teško i nepotrebno. Ali moramo svaki dan jesti nekakav voće, pa ćemo negdje stati i kupiti voće. Dok mi, mi hodamo, jeli? Je li već netko prije vas prošao taj put? E, da, da. E, to, taj put je dosta popularno. Uh, moram reći da je to najduži put u Velikoj Britaniji, znači najduži put u Velikoj Britaniji, ima otprilike 1100 km, tera, 630 milija, um, za nekakav usporedba, uh, zamislite da šetimo Dubrovnik-Zagreb, okrenemo u Zagreb i onda vratimo u Dubrovnik, to ti je otprilike ta dužina, s tim da 1000, uh, 1100 km je ravno, a mi ćemo ići malo levo, malo desno, pa ajmo, doćemo na 1500 km. Dosta ljudi to radi, ali, ajmo reći, izuzetno rijetko da netko radi ođe jednom Jer ako ideš optimalno, optimalno, to ti je 52 dana. A neću biti optimalni nikakvi. Tako da sam ja skontrola dva, dva i pol mjeseca, možda dva, dva mjeseca. I negdje ćemo, moramo stati, šta ja znam, malo ćemo odmoriti jedan dan. Tako da imaš ljudi kao radi, recimo, šetaju jedan staza za sedam dana i onda za pa mjeseca šeta drugi staza, za... Sve je to dosta dobro ovaj, ozlačeno. Mislim, lijepo, apsolutno lijepo. Um, ali će biti izazov. Svaki dan po 20 km. Je li istina da je ekvivalent četiri puta Everest? Da, nije ravno. E, to je jedan, nažalost. Ovaj, ali dosta ljudi kaže da je puno, poč, puno gori poći doli nego gori. Um, da, kako, kako, biti taj put prati obala? Obala ne ide ravno nigdje, nego gore, dole, gore, doli. Tako da, da nekakva usporedba su rekli da kad završiš taj put, ko da si popo najbez četiri puta. Mi ćemo sve to moći pratiti preko društvenih mreža. Da, da, da. Svakodnevno ćeš se javljati. Svaki dan ću staviti, otvorio uh, sam socijalni medije, Facebook i YouTube, za sada ko zna, ću, li ima signal ili baterija, ali ću probat svaki dan objaviti nešto na Facebook uh, ili, o, ovoj, ili, Facebook i na YouTube. Um, da, moram paziti da nisam do sada, jer će biti dva mjeseca non stop onaj. Evo nas opet, tako da će to malo karmati, ali da. Mislim, to sam otvorio u biti za obitelji ili, ili za prijatelji, može vidjeti gdje smo u u slučaju da ne izgubim. <laughs> <laughs> Možeš li znati što vas očekuje? Ne, ovo je najteži stvar što sam ikad napravio u životu. I fizički i, i mentalno. U biti, dosta ljudi kaže da je da je teže, onaj, moraš baš misliti na to. Mindset ti mora biti onaj. Ako izgubiš koncentraciju, onda... Sve u glavi zapravo. Da, sve u glavi. Iako zapravo. je riječ od i šesto tisuća koraka otprilike. Da, znaš ono što imaš na mobitel, danas si deset tisuća. ti uhu, a zamjesti nakon dva mjeseca. kaže danas si milijun i pol. Uhu. Da, dosta, dosta će to biti. U životu nisam nikad radio nešto niti blizu ovako. Mislim, mi volimo biti u prirodi. volimo kampiranje, volimo šetati, ovo ono, ali ovo je izazov. Ali... Čak i već od onoga kada si se odlučio preseliti u Hrvatsku. Pa da, isto jedan stvar, ovaj, eh, ovo će biti najduže vremena što sam izvan Dubrovnik, nakon što sam selio u 98. Znači, na, dva, nakon 24 godina ovo će biti najduži period što neće biti u Dubrovnik. Hm, Ali eto, moći ćemo te pratiti preko društvenih mreža. Odmorit ćemo se na kratko još jednom. Dragi je gledatelji, svakako ostanite uz nas. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav još je jednom u emisiji na dnevnoj bazi. Naš današnji gost je Mark Tomas. Razgovaramo uh, o avanturi njegovog života, o putu jugozapadnom obalom Engleske, preko 1100 km. Uh, Mark, jesi li spreman zapravo za takvo nešto? <laughs> ne. <laughs> ne. <laughs> može li se <laughs> bi ne može? Um, teško da, će, da ću ikad biti spreman, šta ja znam. Mislim, kako ću biti spreman? Mislim, moraš... Odustajanja nema. Što? Odustajanja nema. Ma ne, ne, da slomi nogu ja ću ići na četiri ovako. Mor, ne, to moram završiti. Ako mi treba tri mjeseca, ja ću šeta tri mjeseca. E, ali završiti moram. E, radi sebi i radi Bobu i radi Tote i prvenstveno radi tatu. Ja sam njegov obećao da ću to napraviti, pa ću napraviti. Dakle, rekli smo zapravo ovo je i humanitarna da. akcija. Prikupljaće se zapravo sredstva za dvije udruge. Jedna u engleskoj, druga ovdje u hrvatskoj, da. U druga za demenciju i da. za imamo životinje. Sam, prosti, imao sam lijepa pričica. Sa, baš jučer mi je zvala tetka, tetka koja živi u Velikoj Britaniji. I ona kaže da je, mislim, potpuno random story, ali interesantno. Da je njezina, uh, kako se gospođa ko radi pedekura. Kozmetičarka. On, Kozmetičarka. Ona čitila što sam stavio na Facebook, počela plakat i dala moje tetku 10 funti za, za, za onaj... Ona je, dala prvu donaciju. Mi nisu ni još počeli taj GoFundMe. Smo... Dakle, moće se da, da. sudjelovati ja će na taj način. Ja ću to sve, sve objaviti preko društvenih mreža, preko Facebook i, i YouTube. Uh, nećemo staviti nikakav cilj, što ja znam. Ako skupimo 1000 funti, super. Ako skupimo 10, već smo, na 10. Ali ovakva priča se mi je baš onaj, baš onaj, onaj dosta. Ono meni ne zna, nikad nije u vezi u, u životu, ona već dala 10 funti. Tukaj. Ali čula će vas na putu i Sveti Vlaho. Nosi se. Sveti... Vlaho. Yes, nosit ćemo na ruksak umjesto uh, u, u solani panel. Nosit ćemo mali zastava ovoga Sveti Vlaho. Uh, I dosta ću pričat na putu. Um, kad smo na putu, to smo, ako dođemo u situaciji tamo ispred medije, dosta ću ispričat o Dubrovnik, o, o Hrvatski, i tako dalje, o naša obala, tako da, baš želim nekakav spoj. To je, to je nam cijel u biti, e, sve je spoj. Ja iz Velike Britanije, Bob iz, iz Dubrovnik, a Kučak, onaj, isto iz Hrvatski opća. tako da. Da, dosta ću reklamirati, ako imam prilike, dosta ću reklamirati Dubrovnik i, i, i ovaj Hrvatska i, i naš turizm isto. Tako je, promotor Dubrovnika. Da. Bio i Bio i ostao, ne mogu bez nikako. A pričamo mi cijelo vrijeme o svemu, nastavit ćemo naravno i dalje, ali ja cijelo vrijeme se mislim što stvarno sve može stati u taj... Očeš nositi, nosila, htjela bi vidjeti, htjela bi malo zaviriti iz perspektive jedne žene koja sanja od walk-in u ormaru, u kojoj možeš ući, zanima me koliko odjeće nosiš, što tu stane. Ovo ti je walk-in ormar. Walk-in, doslovno. Walk-in walk ormar. Ovo sve ima. Dakle, Uh, Robo su bitni, ali isto su teški. Um, tako da, na primjer, u biti se po, po tri. Tri para bokserice, tri para, tri majice, tri ovaj shorts, tri para ovaj čarape i to i to, što se tiče robe. Naravno imaš vinjaku protiv kiša, imaš lagini vinjaka, u biti vinjaka ti je najbitnije, vinjaka protiv kiše i, i ovaj I bura, ako imaju bura. Um, dva mjeseca moram živjeti od ovoga. Tako da e, svaki stvar što stavimo unutra... ja znam, nakon sedam, da sam rekao Bogu, nakon sedamdeset dana mi ćemo reći, sto smo ovo nosili, pa ćemo neće na kanto za smeće i baciti. ako neće, kao da ako nećeš koristiti sedam dana, onda nema ni nositi. Jedan stvar što sam ti rekao malo prije, što ne znam, nisam još e, odlučio, je dron. Hoće li nositi dron sa sobom ili ne. Je to isto još jedan kila, ba, ne znam. Ali ovo će napraviti jedan put u životu, ba možda bi bilo lijepo da ima nekakav drugo perspektivu. Pogotovo što kažeš da je preljepa obala. vrhunski. Baš onaj, baš vrhunski. Cijeli taj put je baš, onaj, baš lijepo, baš onaj lijepo. Moramo pripaziti jer ima dosta dijelova, pogotovo radi e, Tota, e, gdje je stijena ovako ide do, do more tako da on mora biti na, na line non stop. E, da, baš e, sam čitao sinoć, malo sam prepao, sinoć sam, sam čitao da ćemo ići preko 200 oprilike, 260 mostova, da ćemo otvoriti preko 1000 tih onaj vrata, gates, da ćemo ići preko 500 uh, potoka, tako da će to biti izuzovno. Da ti netko rekao ovo prije 10-15 godina? Ne, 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 ne. <laughs> ti, ti znaš meni, ja nisam baš šetnem, ma mislim, volim ja šetati, ali ne, ovako je baš izazovno. Uh, Mislili smo napraviti čak do godina, da malo više nabijemo fitness. I onda sam ja rekao što ja vam čekat. Do godina će biti uh, godinu dano starije. Ajmo mi, ajmo mi sad naprijed sada. Ako dođemo do Božić ili do Sveti Lapo. <laughs> Top. Ja nisam onaj film, onaj uh, Forrest Gump, kad Run, Forrest, run. Run, forest, run. Run, mark, run će biti ovako, ja ću doći ovako sa bradom. Što je najzazovnije zapravo? Što će biti najizazovnije? Uh, osim hodanje, um, planiranje. Jer um, um, moramo negdje spavati. Um, jako, jako teško bukirati bilo što unaprijed. Jer kako ćeš, ako bukiraš recimo 30 mjesta u unaprijed, što je nemoguće, ako ispadne jedan dan, jedan dan je kiše non stop ili jedan dan više ne mogu hodati, onda sve ti ispadne kao domino efekt. Znači, osim što je fizički onaj hodanje, hodan um, taj dio spavanja, gdje ćemo se spavati, gdje ćemo naći mjesto, um, ili je to sigurno, nesigurno, dobro, tamo nema baš puno tih životinje, ne znam što, ali planiranje. I, i, I na početku da ne idemo onaj baš ho ruk, danas ćemo napraviti 30 km bez problema, a dan iza ne možemo ništa, znači moramo... Maraton je zapravo u pitanju. Kako mi je jedan rekao, ovo ti nije sprint, ti je maraton, ba ide polako, onaj, koliko možeš. Jer to ti je prilike svaki, svaki dan da šetamo, koliko ima Dubrovnik luka Luka, 25 km možda. E, tu da negdje. Svaki dan. Znači svaki dan, dva mjeseca šetaš od Dubrovnik do Zrašna Luka. Dosta. Bez preskakanja. Da. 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 Znači, planiranje. To je, to je dosta Dost, dosta teško. Taj dio Velike Britanije nije baš dobro sa, sa Wi-Fi-om, sa, čak sam mobitel. Kaže da 80% županija ima, ima uh, mobitel. Tako da, bit će situacije gdje, gdje smo baš onaj off the grid, kako bi rekli inglezi. Nema mobitel, nema, nema štrulje, nema voda, moraš sam sa sobom i hraniti, i spavati i, i čuvati i sve. Tako da, izazov. izazov. Ali pretpostavljam da ćemo te moći pratiti kroz tvoju kolumnu u Mostaru. Da, kolum će biti... To je tvoj kolum, <laughs> Ti si kriv za to sve. Nećemo to sad ispričati, ali... Ovaj... Da, taj kolum će pretvoriti u nekakav uh, putopis u biti, Svaki tjedan u Mostaru će biti, neće biti jedan stranica, <laughs> ne znam kako će naš vremen, ali ne vezi. <laughs> Svaki tjedan će biti dvije stranice i će biti, uh, šta znam, tri, četiri slike da vidi gdje tako da moram naći malo vremena i za, za to, ali dobro, to će biti isto fora, um, da, da slikam, da, da, da pišem, mislim ja ću svaki dan na nešto napisati. Živi smo, <laughs> jedva. Mark, vjerujem da si doista puno puta pričao i pisao o sličnim podvizima da. nekih ljudi, može da. li to poslužiti kao nekakva da. priprema? Da. da, mislim, znaš ti sam, vidiš ovih backpackera u dubrovnik misliš, ili ona koji ko ide sa biciklim i ne znam, uvijek ide na magistrali, uvijek misliš u sebi, vidi ovaj idiot, gdje oni idu, e to, to ću ja biti, za koju dan, ja ću biti taj idiot, nosi, nosi ruksak na leđu, ali ovaj... Ne znam, misliš, mi smo došli na onaj, živiš jedan put, ajmo, ako imamo nekakav namjenje to raditi, onda ajmo odraditi. Sad ili nikad? Da, mislim sad ili nikad. I to će biti nekakav, mislim, kroz dva mjeseca ćemo mi napraviti eh, dosta ovih tih memories za, za sljedeći život. Jeli. Zašto ne? Zašto ne? Kako ste pripremili Tota da ide s vama? Što je za njega potrebno? neće nositi e, ruksak. Da, on, eh, eh, znači, ima i čak posebni ruksak za kućke. Ali onda smo, nama je bio želja, nećemo da nosi ništa, ono lijevo desno, ba on ne nosi ništa. Uh, uh, malo problema, a reći ka, zbog Brexita, to je politički, on mora ima nekakav posebni vaksin i tako dalje. Ali uh, nosit ćemo vode i hranu za njega. Ja non stop njemu Ka mi je, kako sam ja napravio svaki dan, kako sam ti rekao, svaki dan kako sam na, ja napravio 10 km i to to je napravio. On svaki put išao sa mnom. ja onda kad sam napravio taj 10 km ili kad, ili sad kad će, to mi ja kažem, evo to za sedam dana ćeš ti biti, on mene gleda ovako bledo, ha, ha. Ali, bit će izazov, bit će, mislim da neće biti problem za njega, mislim. Sve otvoreno, sve zeleno, ono će biti u raj, apsolutno samo moram pripaziti. Napokon u prirodi. Da. da. Malo ćemo skočiti u skoči tu more isto. Iako je more 17 stupnjeva, ali ne Malo hlada. Koliko će cijela ova priča kožati? Dok si spominjao pronalazku smještaja, moram povući paralelu s Dubrovnikom, sa apartmanima. E, Kakve se tamo cijene kreću? E... Sve je poskupljeno. Da. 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 da, da. Oni imaju problem tamo što mislim, isti problem kako mi imamo sa strujom. Kako je struje, Sad, dosta skuplje, onda je, seli, seli taj uh, smještaj skuplje. Ali recimo jedan kamp košta otprilike 15 do 20 funti, što nije puno, ali zato dobiš apsolutno ništa. Mislim, neka dobiš tuš, ovaj prvi gdje ćemo spavati, nema ni tuš. Tako da ćemo mi biti ko, u, u polju. Bi. Imamo WC, i vode, i to i to, zavežga ga tu. A što se tiče tih apartmani, kako ćemo biti malo izvan sezona, onda je mrvec jeftinija, ali apartman ti je prilike 50 do 100 funti. Nešto dobro. A aj moraš 50-60 funti. Hoćeš li se moći priviknuti zapravo, ili sad na cijeli taj život, zapravo nećeš barem brinuti o računima za struju, ako ništa drugo. Barem ova dva mjeseca. Istana. Struju ću nositi vako, solano, ja ću proizvodit' svoje struje. Da, <kuh> mislim, ja ne znam, ja taj dio ne znam. Um, to, taj dio moramo vidjeti uh, um, Ja ne znam, hoće li moj mozak ili Bobi mozak malo isključiti onaj, od svakodnevno, znaš, vijesti što so mi čitamo od, od ovoga, od onoga. Hoćemo mi samo onaj, šta će nam to, ili ćemo pratiti vijesti, taj dio nemam pojma. Hoćemo mi samo isključiti iz civilizacije dva mjeseca? Ne znam, ne znam. Ne mogu ovaj... Teško sad reći. Ne biste odeć. puno propustili, uglavnom su loše vijesti. Pa da, što ćemo čitati. Da, ja ne znam, naravno ćemo i pratiti onaj vremenski prognoza, kako će biti ovo ovaj ono lijevo desno. Hoćemo mi i tvoriti nekakav portal ili ćemo čitati vijesti ili ćemo gledati nešto. Ne, mislim dva mjeseca nećemo gledati televiziju, realno. Tako da, ovaj... Da, ne znam. Vidit ćemo kako će to biti. Kako će sve izgledati. Dobro, da. čini se da si spreman. Da. E, mi ćemo svakako pratiti e, tvoje putovanje. Travel da. with Toto. Travel with Toto. Travel yes. with Toto na društvenim mrežama. I uh -huh. e, evo, nadam se da ćeš nam doći u goste nakon dva mjeseca, pa da nam da. ispričaš... Može će biti malo barada. <laughs> malo zarastao. <laughs> forest Camp. Forest Camp. Misla forest Camp. Do it Eto, svu sreću želimo i hvala, hvala. što sam bio naš gost. Hvala puno, hvala. Evo, dragi gledatelji, vjerujem da ste uživali u ovih 25 minuta emisije na dnevnoj bazi. Možda je Mark neki od vas inspirirao. Do sutra, lijepo sreći.